Za sve one koji žive u urbanim sredinama, balkon ili terasa jedina su mjesta na koje mogu uživati u svježem zraku, suncu i prirodi bez da napuste stan. Unatoč tomu, većina balkona često služi kao odlagalište starih stvari ili je potpuno neiskorištena. Da biste to promijenili i stvorili svoj opuštajući kutak za čitanje i ispijanje kave na proljetnom suncu, možete ga podići s nekoliko efektnih detalja, a pomoći vam može krajobrazna arhitektica Željka Kolak, koja je jednu opustošenu terasu veće kvadrature odlučila pretvoriti u zelenu oazu za opuštanje. Ovo je primjer terase koja je bila pusta. To je dosta velika terasa i ima nekakvih 35 kvadrata i vlasnici terase su željeli napraviti svoju zelenu oazu i napraviti mjesto boravka, zato što u biti im terasa služi kao blagavaona najviše i kao dnevni boravak. Na njima se druže, često imaju goste i željeli su oplemeniti ovaj prostor. Prilikom biljnog dekoriranja velikih balkona ili terasa, ljubitelji cvijeća koriste uobičajene plastične ogradne žardinjere koje su često nedopadljive i relativno kratkog vijeka. No alternativa može biti i supersak. Riječ je o vreći za sadnju bilja načinjenoj od filca, čime se unutrašnjosti vreće stvaraju povoljni uvjeti za rast i razvoj biljaka. Substrat za bilje, znači zemlja, se prilagođava bilju koje se sadi u supersakove. U ovom slučaju je išla, znači, kombinacija je ljetnica i trajnica, konkretno lavande. Bilo je bitno je u substrat umiješati perlit koji poboljšava vodozračni sustav u substratu. Substrat je prilagođen biljkama i lagane teksture, ima dosta treseta u sebi. I stavila sam osmokot, znači prihranu sporo otpuštajuće gnojivo koje će biljkama kroz cijeli period cvatnje omogućiti dovoljno hranjiva, tako da vlasnica ne mora nonstop prihranjivati i ne mora o tome brinuti, već samo zalijevati bilje. Prednost super saka nad recimo običnim sandučićima i još jedna od prednosti je ta što je vrlo lako provjeriti da li treba biljke zaliti ili ne. Znači jednostavno se on odmakne od zida i po njegovoj težini se vidi da li je supstrat se osušio i treba li ga zaliti ili ne treba. Osim bilja posađenog u praktične i jednostavne supersakove, zelenu oazu na većim balkonima i terasama možete stvoriti pomoću sadnje stablašica. One ne zauzimaju mnogo prostora, a svako će terasu itekako osvježiti i učiniti je razigranijom. Ja sam se ovdje odlučila u dogovoru sa vlasnicima terase za jedan javor Acer Dissectum. To je mali, to je stabalce niskog rasta, znači on neće se razvijati više od ovoga, krošnja će bujati, ali neće ići niti u visinu, znači postoje mala stabla koja su prilagođena malim prostorima. On se inače sadi, naravno, normalno je u vrt, ali je prigodan za tegle. Osnovno pravilo pri odabiru posuda za sadnju stablašica jest izabrati one odgovarajuće veličine i od odgovarajućeg materijala, kao što je glina, beton ili plastika. Također važno je voditi računa i o nekim drugim elementima. Bitno je dobro napraviti dobru drenažu i to pogotovo ako tegle, a često nemaju rupe dozdola ili ne želimo da imaju rupe da ne bi curila voda po terasi. Znači napraviti dobro jednu 10 cm drenažu, zatim nakon toga staviti bogati supstrat u koji je dobro uvijek imati primjes nekakve teže zemlje koja će držati vlagu. Isto tako ja često koristim vodosprem, odnosno gel koji zadržava vlagu, koji se napuhne prilikom zalijevanja i drži neko vrijeme, što je jako bitno, pogotovo u ljetnim mjesecima. Znači, mala stabla na terasama, balkonima nisu ugrožena toliko zimi, iako određene vrste mogu smrznuti, ali ako i prilagodimo vrstu podneblju, onda je to sve okej. Okay. Ali ljeti je veliki rizik od prevelike vrućine jer su to uglavnom tegle koje su ili plastične ili su vrlo su male i nisu dobro izolirane. Znači dobro ih je ili obložiti iznutra sa stiroporom ili sa nekakvim materijalom koji će biti svojevrsni izolator ili koristiti ovako neka sredstva za zadržavanje vlage. Pod krošnjom minijaturnih stabala uvijek se može naći dovoljno mjesta za sezonsku izmjenu cvijeća. Balkoni i terase vrlo su važan dio životnog prostora jer povezuju unutarnji prostor s vanjskim, te omogućuju boravak i druženje na otvorenom. Stoga budite kreativni i pretvorite taj zaboravljeni dio vašeg stana u vama omiljeni urbani kutak u kojem ćete uživati u proljetnom suncu, cvijeću i zelenilu.